Gledajte, ovo je jako zanimljiva tema i bilo bi dobro da ostanete do kraja ovog videa da popričamo malo o ovoj temi. Možda ovaj projekt sam po sebi nije ni važan, koliko je važno da shvatite gdje se nalazimo, gdje idemo i što možda možete očekivati za mnoge, mnoge druge projekte. Vi ste na kanalu Kripto Teme i pozivam vas da ostanete, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ja ne znam što vi još čekate ako još niste subscriber ovdje. Ovo će vam biti doručak, ruščak i večera u ovome cirkusu i ciklusu koji nas čeka. Tako da, dobro ste došli svi. A vi drugi koji ovo gledate, ja ne znam šta vi čekate, ljudi da još niste dolje opalili jedan jedini like. Sve što kažem je sada isključivo moje vlastito mišljenje, Ništa nemojte shvatiti kao financijski ili kripto savjet. Ako tražite savjet u ovom svijetu, odmah otiđite da se pozdravimo i tražite savjetnika negdje drugdje. Nikad nemojte kupovati projekte koje ja istražujem, ja kopam, ovo je samo moje putovanje, vi za sebe tražite svoje projekte, radite što god želite, vi ste odgovorni kad stišete tipku sell, vi ste odgovorni kad stišete tipku buy. Ako vas zanima kako ja to radim, šta njuškam, šta pratim, dobro ste došli, ali ste sami u ovom svijetu i sami donosite vaše odluke, hvala vam najljepša. Danas jedna jako zanimljiva tema po meni, svi ste vjerojatno čuli za ovaj projekt Guraga, Murad, Bog, Bog Mimova, čovjek koji tvrdi da će ovaj projekt zavladati svijetom i tako dalje. Odmah da se pozicioniram, ako ste ovom projektu, ako ste u mimovima, ljudi, nemojte krivo shvatiti, ne mislim ništa protiv, da pače, radite što god želite. Ovdje na Balkanu je popularna ona rečenica, svi imaju pravo na, isto, svi imaju pravo na mišljenje samo ako misle, isto što i mi. Ili ako nije s nama protiv nas, ja nisam protiv nikoga ovdje, tako ovi nakačili su se već tako na mene, XRP zajednica, Kaspa zajednica, neki, neki klošar posjeo informaciju da ja mislim nešto protiv Kaspe, da ja mislim nešto protiv XRP-a, pa se nakačila ova vojska specijalaca koji su zagrizle tu laž, pa me napadaju, što ti imaš proti Kaspe? Ja nemam pojma o čemu ovi pričaju, tako, tako i ovo. Nemam ništa proti ovog projekta, želim vam nešto drugo pokazati. Želim vam pokazati nešto drugo. Brat je na puta 392. Ovdje gdje držim prst ovdje gdje držim prst ulazci i šta se sad događalo sa ovim projektom. By the way, by the way, prije, prije što vam pokažem, napomena, jučer smo već o tome snimili video, vjerojatno već znate tu informaciju, ali evo ako ne znate, uh, ispod vam je link mjenjašnica MEXC od sada no QIC do par desetaka tišća dolara ako ste investitor, neće vas tražiti osobno, niko možete kupovati, prodavati što god želite, tako da link vas čeka ispod i imaju primamljivih 0% naknadu kad kupujete kriptovalute Zero Fee. Tako da, eto, velika akcija trenutno, pa link vas čeka dolje, ali vratimo se na bitno. Puta 392, pogledajte vi koji je ovo skok ljudi ove godine. Ove godine projekt je razvalio, pogotovo ekipa koja se počastila, koja je napunila svoje novčanike uh, taman recimo prošle godine u ovo vrijeme, 10. i 11. mjesec, lagano od tada 392. Sad se tema potencirala, sad je tema u hajpu, sada svi pričaju da će ovaj token razvaliti, da će osvojiti svijet, međutim ja se pitan za koga. Da li za vas koji sad to trebate kupovati prvi puta ili možda za gospodina, čeka imam ovdje, spremio sam si da vam pokažem, ili možda za gospodina koji najviše gura ovaj projekt, baš mu rad, na čija tri novčanika ukupno se nalazi, pogledajte i sami, pogledajte i sami, ovo su njegova tri novčanika. Znači, ovaj čovjek je težak, da se malo približim, samo u ovim tokenima 23 milijuna nije puno, nije puno, ali čovjeka veseli. Znači, imamo ovaj novčanik i ova gore dva. To je što se zna. To su mu doksani novčanici. A što ako postoji još neki koji se ne zna? Razumijete, ovo su ovi koji se zna. Preko 20 i nešto milijuna dolara čovjek ima sada. Mi znamo priču o dođkoj milijeneru. Pazite, mi znamo priču o čovjeku koji je sa 180 tisuća dolara na dođu napravio 2 miliona i 800 tisuća, nije htio prodati, proglasili ga najvećim specijalcem i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, izginuo brat, mogao se istrediti život. Sa 180 tisuća dolara, zvuči sitno, napravio 2 miliona i 800 i rekao je ide dođi kojim da mun. Nije htio prodati. Ovdje pričamo o čovjeku koji je u ovom sadašnjem trenutku na marketu, nije napravio sa sto i nešto tisuća dvaosam milijuna pa ludnica nego ovaj brat ima dvadeset i nešto milijuna dolara i ljudi mu vjeruju zaista da će ovo ići te da mun i uopće se ne boje Ljudi se ne boje, znači ja opet sam moram, uvijek će doći neko pa će krivo shvatit, pa će krivo prenijet, pa će reći eno, Jure bio protiv, Jure pljucao, a vidi projekt razvalio, znate uvijek, uvijek tako dođu neki specijalci, ovaj, kad neki projekt razvali pa kažu vidi Jure Jure bio protiv ovog projekta, vidiš razvalio je. Pa šta, pa boli me briga je razvalio, nisam protiv ničega, nego nisam ni protiv ovoga, nego mislim se gdje je ta granica kad će njemu pokucat žena na vrata, muž, šta ja znam koga ima, mama, tata, brati, reći ti, jesi li ti normalan čovječe? Jesi li ti retardiran? Sve u povijesti iz ovakvog svijeta je išlo ovako i izginulo i ti sad glumiš neku glumu, iće će to na milijardu, će to još, ti ćeš biti mim, coin king, ti patiš od čega i baš ćeš ti biti taj, ti si predodređen da baš ti sutra budeš težak 1 trilijun dolara i da ovaj projekt ide sad puta tisuću odavde gdje je, nemam pojma koliko, milijardi, nemam pojma čega. Jer ako neće on, ako će on glumit glumu, evo ga ovdje, sa ova tri novčanika, što ako ove druge ljude čisto zaboli briga za njega? On je težak 23 milijuna dolara, međutim ima tu još novčanika, ima i puno jačih novčanika. Što ćemo sa ovim frajerom drugim? Ovaj ovdje, onaj tamo koji će se istovarit sutra, koji će se sutra istovarit za 40-50 milijuna dolara, srušit ga dolje na nulu i reći zaboli me mu rad, Evo ti ga, brate, i onako će tebe kriviti. Najbolja stvar od svega. Znači ovdje sad stoji neki anonimac koji sad ima 20-30 milijuna dolara i svjestan je da u trenutku kad se on istovari, kad on sruši projekt, kad on sve proda, da niko neće njega propitkivati, nego će svi okriviti mu rada. Jer će svi reći, brate, ko zna koliko on ima novčanika, ko zna koliko on toga ima. I onda nam svima guraju taj narativ, onda svima guraju tu, tu ideju sada uh, meme coin će zavladati svijetom, uh, meme coin to the moon uh, i tako dalje i tako dalje i vi nema potrebe da kupujete Bitcoin jer Bitcoin je zakasnio, Bitcoin je već napravio svoje, ali ovaj na kojem su, na kojem su ova elita na puta 392 je taj nije zakasnio. Tu nije kasno ljudi. Tu vi imate vremena. To je idealno za vas. Isto kao što su sad neki projekti koje smo gledali, uh, koje smo gledali sa, na koji market kapu ima ih čak i u puta i u, u, top 15, u top 20, ima nekoliko projekata koji su na puta nekoliko tisuća već sada. Puta nekoliko tisuća je projekt. I vama ga sad guruji, predlažu i kažu, e, ova je taj, ova je projekt koji će razvaliti u ovom ciklusu, koji će zaraditi milijune, hoće ali ne vama, nego onima s početka. Hoće onima koji su stavili 10, 20, 30 milijuna prije 3, 4, 5 godina. Neće vama koji od plaće jedva odvajate da sad stavite 50, 100 dolara u neki projekt i da se vi nadate da ćete napraviti puta 7 pa da platite djetetu ekskurziju sljedeće proljeće. Nije to igra za vas, nije to priča za vas. Za vas je nešto drugo. Za vas je ono što, put kojim nitko ne ide. Za vas je put kojim se ređe ide. Za vas je put edukacije, rada na sebi, neprospavane noći. Puno kave, puno kofeina, puno teina, puno neprospavanih noći rada na sebi, istraživanja, da bi vi možda pronašli neki projekt ovdje. Da bi vi možda ovdje nanjušili narativ. Da bi vi možda ovdje nanjušili neki projekt, pa stavili tih 100, 200, 300 dolara, možda pa napravili puta pet, pa da platite ekskurziju za maloga, još da mu imate i za džeparac. Da mu date da počasti prijatelje tamo, curu, simpatiju koja mu se sviđa, da kaže, aj popiti nešto, daj njima, popite i vi nešto. Da bi došli do toga, nisu za vas projekti koji su napravili ovo. Ja vam kažem, mnogi će napraviti i od ove razine, Mnogi će od ove cijene napraviti velike skokove. Pa će mnogi nabijat na nos, vidi onoga glupana, bio je protiv. Razumijete, niko nije protiv, nego samo volim sagledati onako, ne ovako, nego ovako, široku, neku široku sliku. I zato ja uvijek biram, ja uvijek biram neku svoju strategiju, da tražim projekte tu, da ih kupujem tu i da se još toliko štitim sa Bitcoinom, da se zaštitim ako krene loše, da me Bitcoin jednog dana spasi. Svaćate? A sada odaberite sljedeći video koji ćete pogledati, a dolje vas čeka link za MaxC ako nemate nalog, mislim da je pravi trenutak da ga napravite. Veliki pozdrav!